konferenciju za medije, rekli smo, znate da smo u kolovozu upozorili da HERA nije donijela ovu odluku vezano za iznos tih tarifnih stavki za javnu uslugu opskrbe plinom i odredila ovu nabavnu cijenu plina i da je bilo dobro da se to napravi što prije, a ne da se čeka zakonski rok najkasnije do kada to treba napraviti, to je 20. rujna, kako bi na vrijeme imali svi potrošači informacije koje su im potrebne da odluče hoće li ostati u javnoj usluzi koju je dobilo na natječaju HERA Međimurje plin ili će preći na tržišnu uslugu koju je već rekao GPZO da će ponuditi. Prošli četvrtak je HERA donijela odluku, znači i objavila je zapravo sve te stavke i tarife, znači to je ova odluka koja je usvojena prošli tjedan, prošli četvrtak. I ono što je bitno je da što se tiče područja Zagreb, koje uključuje Zagreb, Veliku Goricu i Zaprešić, je definirano da je to energetski subjekt Međimurje plin, to već znamo s obzirom na natječaj koji je zaključen krajem svibnja, natječaj koji GPZO i dalje osporava na Upravnom sudu, ali isto tako su definirali znači ovu cijenu nabavnog plina za isporučenu, tarifna stavka za isporučenu količinu plina do znači koja je definirana od 37,5 eura po megavatu. U tu strukturu cijene da svima to bude jasnije. Znači cijena u javnoj usluzi uključuje više komponenti. Jedan je trošak plina koji je definiran odlukom HERA prošli četvrtak od 37,5 eura po megavatu. Zatim trošak zapravo opskrbe plinom, to je ona marža gdje su se natjecali GPZO i Međimurje plin u natječaju koji je zaključen u kraju svibnja. I definirano u ovoj odluci da je to za ta marža, odnosno trošak opskrbe plinom za Međimurje plin je znači 9,5 eura. Isto tako tu je onda još i trošak distribucije koji bi bio zapravo 5,2 eura i sve su ove cijene bez PDV-a. Tako da na to još ide PDV, na to još ide jedna fiksna naknada koja se plaća ovisno o tarifi, a koja nije velika. Za najčešći broj potrošača je to tarifni model 2 i on je najčešći 1,33 eura fiksna naknada. Međutim, ajmo gledati ovo po megavatu, ovu cijenu plina. Ta cijena plina je zapravo po odluci HERA na području grada Zagreba 52,2 eura. Znači još jedno, u nju je uključen 37,5 eura, to je trošak plina, u nju je uključen trošak opskrbe plinom, to je marža od 9,5 eura i u nju je isto tako uključen trošak distribucije plina od 5,2 eura. Sve to je bez PDV-a. Znači 52,2 eura bez PDV-a i na to još ovisno o tarifnom modelu ide fiksna naknada, koja za najveći broj potrošača je 1,33 eura. E sad, GPZO, Gradska plinara Zagreb opskrba, u odnosu na tu cijenu koja je objavljena u četvrtak na strane HERA će ponuditi nešto nižu cijenu kao što je bilo najavljeno, to jest ponudit će cijenu od 52,1 euro megavatu bez PDV-a, znači 10 centi jeftiniju cijenu. Inače isto mislim da je bitno da građani znaju, PDV na cijenu bilo Međimurje plina, bilo na GPZO je 5%. I ono što je isto tako bitno je za reći, kao što ste čuli, vlada je najavila subvencije, tako da se na ova će cijena plina neće biti konačna, nego na nju idu još subvencije vlade koje ćemo saznati, vjerujem, krajem ovog tjedna, tako da bi se onda ta cijena trebala spustiti kako i za Međimurje plin, tako i za GPZO. Do sada je uvijek bila situacija da su subvencije jednako vrijedile za opskrbljivače tržišne, što je sada GPZO, a prije bio opskrbljivač u javnoj usluzi, tako i za opskrbljivače u javnoj usluzi, što je po novoj odluci HERA Međimurje plin. Tako da tu očekujem da subvencije bi trebale jednako vrijediti kao što je to bilo i u dosadašnjoj plinskoj godini, to jest ova razlika između GPZO-a i Međimurje plina se ne bi trebala mijenjati. E sad, zašto, sigurno onda logično pitanje će biti zašto GPZO može ponuditi malo nižu cijenu, a to je malo nižu cijenu od 10 centi u odnosu na ovu cijenu koja je definirana u odluci HERA.
Znači, prije svega, zato što nakon natječaja, koji je zaključen na 29. svibnja, u jednom trenutku, u ovih zadnjih nekoliko mjeseci, se spustila cijena plina na međunarodnom tržištu i u tom trenutku je GPZO to iskoristio i tad je kupio određenu količinu plina. I tako može napraviti ovu razliku, a marža, ona marža koju je zapravo GPZO išao na natječaju je ostala ista. Znači trošak, pravi trošak opskrbe plinom koji uključuje ono što je trošak za GPZO je ostao isti. Sada u ovoj strukturi cijene kao i onaj onom što smo išli na natječaj HERA. E sad ono što je bitno tu za građane prije svega jest da će se ovaj tjedan na njihovoj kućnoj adresi početi slati pismo kojima se poziva da pređu na tržišnu uslugu. Ukoliko građani ne pređu na tržišnu uslugu do 1. listopada, automatski idu na javnu uslugu Međimurje plin. S HRT-a, da zanima me, govorimo cijelo vrijeme o subvencijama. Što na kraju to za građane znači? Hoće li oni dobiti ugovor u kojem piše ova cijena koju ste sada rekli ili se ta cijena još mora prvo umanjiti za tu cijenu koliko će biti subvencionirana? Znači ajmo reći, jasno sam rekao šta je u ovoj strukturi cijene. U toj strukturi cijene nisu subvencije koje u ovom trenutku ne možemo znati kolike će biti. Međutim, ono što je bitno, da bi te subvencije trebali jednako vrijediti za GPZO kao i za Međimurje plin. Tako je bilo do sada. I vjerujem da će tako biti i u budućnosti. Kolike će biti točne subvencije, tj. Koliko će se ova cijena koja je sad ponuđena umanjiti, ovisi o Vladi. Pišu ovaj ugovor do 23. rujna, mi jamčimo tu cijenu. Mi ne možemo povećati cijenu za cijelu godinu dana. Znači dok ne ide opet nova plinska godina i opet novi natječaj. U tom smislu ili nova definirana cijena, to je precizno. Tako da u tom smislu GPZO ne može niti promijeniti cijenu, niti može uskratiti isporuku plina. Znači jednostavno obvezuje se na opskrbu plinom i na opskrbu plinom točno po toj cijeni. Tako da u tom smislu doista ne vidim šta bi tu za građane onda bilo riskantno. Da, evo, ako imate još pitanje, ali vjerujem da će dobar dio građana ostati. Sad koliko je to, jer ovdje je potrebno aktivno neko djelovanje da bi se ostalo malo i kontraintuitivno, da bi ostali kod GPZO-a, vi morate aktivno djelovati. Da biste ostali morate otići. Da. Ne, morate aktivno djelovati. Ne, točno. Znači morate se prebaciti sa javne opskrbe na tržišnu da bi ostali kod istog opskrbljivača. To je malo kontraintuitivno, ne samo da je kontraintuitivno, nego i zahtjeva određenu akciju, određeno djelovanje. Tako da po inerciji sigurno određeni broj ljudi će preći na Međimurje plin, odnosno ostati u javnoj usluzi, ali vjerujemo da dobar dio građana će, s obzirom na ove uvjete financijske koji doista ne čine neku razliku u cijeni, vjerujemo da će ostati kod GPZO-a, odnosno preći na tržišnu uslugu.